Hvala vam svima na dolasku. Dobrodošli na tiskovnu konferenciju Živog zida i platforme Dosta pljačke. Danas ovdje Državnom odvjetništvu Republike Hrvatske podnosimo ispred svih građana Republike Hrvatske pogođenih restriktivnim mjerama Andreja Plenkovića i njegovog političkog stožera, ispred svih onih ljudi koji nisu mogli u ono vrijeme posjetiti svoju najbližu rodbinu, svoje bolesne majke i bake, ispred svih onih poduzetnika kojima je uništen posao, ispred svih onih vlasnika ugostiteljskih objekata koji možda više nikada neće moći otvoriti svoje kafiće, ispred svih onih vlasnika turističkih apartmana, hotela i sličnih kojima je propala cijela ova sezona, koji će vjerojatno doći pod ralje banaka i ovrha, ispred gospodina Dragice Hanžeka koji je platilo 8000 kuna kaznu jer je vozio na svoju njivu sam u svom traktoru gnoj, kaznenu prijavu protiv bioterorista i čovjeka koji je najveća prijetnja nacionalnoj sigurnosti, Andreja Plenkovića. Bili su u kontaktu sa zaraženim osobama i bili su potencijalni prijenosnici virusa. To je objašnjenje njegovog stožera, političkog stožera koji je uništio hrvatsko gospodarstvo. Zašto sam ga nazvao najvećom prijetnjom nacionalne sigurnosti? Zato što je upravo tim suludim odlukama hrvatsko gospodarstvo dovedeno na rub propasti. Hrvatska neće moći bez enormnog zaduženja u sljedećem periodu minimalno 50-60 milijardi kuna preživjeti i dočekati kraj godine u socijalnoj stabilnosti. Hvala vam, kolega tajniče. Kad je počela ova kriza, kad se pojavio koronavirus, onda je vlada Andreja Plenkovića formirala svoju politiku prema tom koronavirusu, prema toj korona krizi. To je bila politika apsolutnih restrikcija. Dakle, u jednom trenutku poduzetnici, ugostitelji morali su razmicati stolove u kafićima. U dućane smo morali ići jedan po jedan. U ljekarne smo morali ići s osobnom iskaznicom. Ljudi koji su dolazili iz inozemstva, neovisno jesu bili uopće u toj regiji zaraženo i morali su ići dva tjedna u izolaciju. Dakle, ta politika je doživjela svoj poraz. Ona je doživjela svoj poraz onim izjavama stožera kako se može naglasiti neko sa samoizolaciji, što je kršilo sve dotadašnje mjere. Ona je doživjela svoj poraz neki dan u Zadru. Ta politika se pretvorila u vrhunac licemjerja. Nevjerojatno je jednostavno da je do malo prije stožer prijetio kaznama svakom onom ko ne nosi masku. U isto vrijeme Andrej Plenković ide po svojim predizbornim skupovima, prelazi cijelu Hrvatsku, potencijalno, dakle, širi zarazu posvuda.